Javljaju mi da imamo jednog jako dragog gosta na liniji i možemo s njim nastaviti ovu priču oko Zagrebačke katedrale. Vjerujem da je njemu jako u srcu. To je naš poznati, jako, jako čitani književnik i prevođeni gospodin Miro Gavran. Hvaljen Isus i Marija, dobrovečer gospodine Gavran. Dobrovečer navijeke i drago mi je da evo, se mogu uključiti u ovu predivnu emisiju. Baš je posebna Darko ova emisija i odjednom evo, gledam je i samo osvještavam da je ovo možda najneobičnija korizma koju smo imali. Možemo osvijestiti koliko predivne liječnike imamo, koliko predivne svećenike imamo. Imamo medije koji zaista sa srcem rade to što rade, a kako se dogodio i potres, zaista sad znam za toliko ljudi koji nesebično, volonterski, besplatno pomažu ljudima da se spasi sve što se spasiti može. I naravno i katedrala je nastradala i Donji grad i Gornji grad i Markuševac i Dubrava i Kašina. Jako, jako puno imam prijatelja i dragih ljudi koji su ostali bez doma, ali veseli ovo da svi u ovim danima su spremni i pomoći. Ali ovo vrijeme korone i ovog virusa, ljudi sve ozbiljnije shvaćaju i svi negdje osjećamo da će valjda poslije Uskrsa doći ono bolje, ono ljepše. Evo, tako da u toj nekoj nadi doživljavamo ove dane na neobičan način. Čak evo moram priznati da ja sam sa suprugom kad su ove mise u 6 sati, zahvaljujući tim medijima, Bogu hvala da ih imamo, sudjelujemo i mi u tom vjerskom životu, svećenici isto, i doista što je i Frazovko govorio i kao što je onaj Vatikanski trg bio pun, pune su i ove naše crkve, jer su domovi postali male crkve i svećenici sad dobivaju jednu novu mogućnost da dopru do vjernika jače nego ikada. Kod nas u kulturi je, nažalost, evo i mi se dovijavamo kako da nešto se sudjeluje, pa se predstave puštaju, snimke, nešto se pokušava, ali jako, jako teško je baš glumcima, izvedbenim umjetnicima, jer jednostavno su prinudno pasivizirani. Ljudi misle da je lakše evo nama piscima, čak kad si doma možeš pisati, ali vjerujte, ovo nije vrijeme usredotočenosti te vrste, ali i pisci dijele sudbinu svog naroda i dobro je i nama da nekad zastanemo, jer bio čovjek umjetnik, glumac, pisac, kipar, slikar, on je samo jedino čovjek i ako nema tu duhovnu dimenziju, sigurno da neće izraziti ni ono što ljudi koji su oko njega osjećaju. A onda i njegovo djelo neće doprijeti do njih na pravi način. Jasno. A kako biste recimo vi upravo kao pisac definirali možda duh ovoga vremena koje sada živimo? Malo sigurno ste malo promišljali ovih dana. Kako ga sad možda... Kako ga opisati ukratko evo za ovu našu priliku večeras? Pa ja mislim da je ovo vrijeme gdje ajmo reći da je naša ovaj dio evropska civilizacija i dobar dio ovog svijeta, kugle zemaljske, upao je prije ove krize u neku užurbanost. Ovo je, ja mislim, vrijeme kad se svi učimo strpljenju. Ovo je nevjerojatno vrijeme kad ljudi se uče vidjeti s kime su, što žele od svog života, da su prolazni, da su krhki. Odjednom čak, evo, mogu biti iskren, mnogi meni dragi ljudi i poznanici koji nisu imali tu duhovnu dimenziju, nisu prakticirali vjeru i tako dalje, jako se okreću tome, žele odgovore koji nisu ovi trenutni, površni. Ja bih rekao da neke plodove duhovne će ubrati i oni koji do sada možda su bili i daleko od toga. Tako da je ovo vrijeme na neki način neke obnove. Ovo je, kažem, najneobičnija korizma koju sam doživio, a i koju mislim da svi drugi ljudi nisu na ovaj način je imali. Ali predivno je vidjeti koliko ljudi u različitim profesijama postižu svoj maksimum u stvari. I duhovnjaci, i liječnici, i ljudi, evo sad i građevinari, statičari, svi ovi koji se bave kako ublažiti nevolje ljudima koji su postradili u potresu,
Lijepo je vidjeti kako to svi rade sa srcem u stvari. Veličasni Ivice, imate li pitanje za našeg gosta? Pa, mislim da je gospodin sve rekao, ovo je prava korizma. Zapravo nismo ni mi očekivali da ćemo se ovoliko morati odricati, ali evo nekako nas je ovaj korona, nekako nas je dobro uvela ovo korizmeno razdoblje. Tako da vjerovatno bi sad svi ludovali po shopping centrima ili ne znam što. Ali kupovali šunke i ostalo. Ne znam što bi se sve događalo. Nekako baš kao što i vi kažete, i ja sam nekako ovo iskustvo dobio da ljudi koji nikad nisu molili krunicu sada žele moliti krunicu. Pa evo, ne znam je li u vašoj obitelji isto tako se nešto dogodilo? Ma ja mislim, naravno i u mojoj obitelji je trenutak kada se svi okrećemo ovom duhovnom i ja ću biti iskren, ja bi otišao na misu jednom tjedno, najviše dva puta. A sad, evo, kažem, to praktički gotovo svaki dan. I to zahvaljujući opet tim medijima na koje smo nekad znali biti ljuti pa im prigovarati puno toga, odjednom sad vidimo kako sve može biti u službi dobra, ali mora doći ta situacija da se osjeti i neki mali strah, tjeskoba, ugroza cijelog ovog svijeta koji se sad dogodio, a onda iz toga će valjda izići neki lijepi plodovi. Ja ih sad već vidim, pa nadajmo se da ćemo svi nakon Uskrsa doživjeti ono najljepše što se događa kad prođe Uskrs. Još bih vas nešto htio pitati za kraj. Vi komunicirate mnogo sa svijetom, vaše predstave se izvode u inozemstvu, knjige su prevedene. Kako ljudi izvana reagiraju na ovo sve što se zbiva? Evo i potres je bio kod nas, ali taj koronavirus nas je nekako sve zajedno ujedinio. Imate li nekih... Pa ja moram biti iskren da me iznenadilo kad se dogodio potres, pa iz jedno 20 zemalja su mi se javili ljudi, ali najsmješnije mi je bilo kada mi se javila moja prevoditeljica na japanski, moj roman Zaboravljeni sin je prevela na japanski, i Kuko Yamamoto. I ona kaže, joj, saznala sam da je Zagreb stradao, ona tako mi je žao i sve. A ja njoj napišem, hvala vam puno što ste na nas pomislili, kod vas je toliko potresa, vi ste se već na to navikli, a ona meni odgovara, ja se nikad na te potrese nisam uspjela navići. Tako da nije se lako navići znači na takve situacije. Ali o koronu su u jedno vrijeme različito ljudi doživljavali u različitim zemljama, ovisi koliko su bili zahvaćeni, a sad više manje to podjednako svuda, bez obzira odakle mi se javljaju iz svijeta. Svi negdje osjećaju da je ovo posebno vrijeme, pa evo velečasni Ivica je govorio o toj budnosti, pa mnogi su se probudili i ja sam se probudio i nehtijući. Tako da. Da, i neko zajedništvo osjećamo svi, ja mislim u duhu smo sad povezani i nevoljom, a i nekom željom da poslije ovoga ipak budemo drugačiji i bolji nego što smo bili prije ovog svega. Hvala vam, gospodine Gavra, na sudjelovanju u emisiji. Vama i vašoj supruzi, vašem teatru koji sada malo miruje. Želimo također dobro, evo, da se prikupi snaga i za te buduće dane koji dolaze, koji su ispred nas. Hvala lijepo i pozdrav vašim gledateljima. Hvala vam.